Ovako danas izgleda prva srednja škola u Cazinu nakon što je ugašen veliki požar, u kojem su izgorele zbornica, kancelarije direktora i pedagoga, te još nekoliko prostorija. Šteta koja se desila u ovoj najvećoj srednjoj školi u Unsko-sanskom kantonu je ogromna. Evidentno je da se radi o provali objekta, na nekoliko mjesta su provaljena vrata i kada smo sagledali sve, zaista smo utvrdili da se radi o velikoj, ogromnoj šteti, što ste i sami mogli zabilježiti svojim kamerama. I nekako mi je posebno teško palo što smo sutra planirali nastavak svih aktivnosti i početak školske godine u 2011. i 2012. godini. Iako nova školska godina počinje sutra nakon višemjesečnog raspusta, čini se kako učenici ove škole najvjerovatnije neće sjesti u školske klupe na vrijeme. Prema riječima direktora, bit će potrebno nekoliko dana da se nastala šteta sanira i uslovi prilagode za odvijanje nastave. Uz to očekuju i materijalnu pomoć od vlade kantona i općine Cazin. Tražit ću da se što hitnije dodijeli interventna pomoć kako bi se sanirala ova šteta koja je napravljena, a evo i u razgovoru sa direktorom Šarićem ove škole, oni će organizirati naravno u vidu nekakvih svojih unutarnjih preraspodjela, pa i donekle jednim dijelom i ove improvizacije da ipak nastava i ova školska godina počne u najboljem redu. Koliko je moguće u okolnostima koje su evo zadesle dan prije škole, što još više otežava. Osuđujem ovakav jedan čin koji je nanio veliku štetu u ovom srednjoškolskom centru. Mi smo se stavili naravno na raspolaganje i sa svojom logistikom općina Cazin će staviti se u funkciju da što prije saniramo štetu, naravno u suradnju i sa nadležnim kantonalnim vlastima, da bi u stvari što prije, rekao bi, objekat stavili u funkciju, odnosno prostorije, i da bi se u stvari nastava mogla odvijeti što regularnim, u stvari u normalnim uvjetima. Iako se pretpostavlja da je riječ o podmetnutom požaru nakon provale i krađe u školi, o čemu se tačno radi, znaće se po okončanju istrage. Angažirali smo najbolju operativu, kantonalnog ministarstva, općinskoga, i mi ćemo naći izvršitelje. Motiv nam je već otprilike blizu i mislim da imamo i jedan krug koji je već detektiran i oni će se naći jednostavno pred licem pravde i odgovarat će za ovo što su učinili. Od nas iziskuje potrebu da očito podignemo razinu osiguranja ovih naših institucija u cijelom kantonu, i to ćemo uraditi. I očito ne možemo više ostavljati ovakve institucije i ove zgrade bez nadzora, bez čuvanja. Zanadati se da će počinioci ovog nemilog incidenta što prije biti privedeni pred lice pravde, jer su svojim činom doveli u pitanje školovanje blizu 900 učenika ove škole. Nadamo se da nastava u srednjoj